Dan je sjećanja na egzodus Srba iz Sanskog mosta 1995. godine. Brojni Sanjani okupili su se na gradskom mostu u Prijedoru. Poručeno je da i ovaj zločin, za koji niko nije odgovarao, ne smije biti zaboravljen. Nema šta da vam ispričam, silovana, zaklana, pronađena, boračka organizacija mi nikad ništa još nije ostvarila. Ne znam šta da kažem. Ko je zaklan? Moja majka, Otina Đuja. Koliko godina je ovo? Imala je oko 78 godina. Gdje se to tačno desilo? Krupa na Uni, Bosanska Krupa, Srednji Dubovik, kod Arapše. Ja sam izbjegla iz Sanskog mosta 10.10.95. Izgubila sam muža baš taj dan i kuću. Znači u jednom danu i muža i kuću, sa troje djece. Izbjegla sam joj ovdje, sam ostala u Prijedru, pošto sam taj način da pronađem muža, pošto sam nakon 4 godine još ga tražila. 99. godine sam ga pronašla. Prije rata u Sanskom mostu živjelo je 27.000 Srba. Svi su izbjegli ili protjerani iz ove opštine. Ja sam to počela obilježavati prije 10 godina, tako da se neke stvari, ja mislim da dosta u stvari naša istorija i sve što se dešavalo nije se na adekvatan način pristupilo. Nažalost, mnogi su u lažima nešto stvarali, ali eto. Danas smo spustili to cvijeće, znači u san. Eto, s tim smo obilježili taj njihov egzodus koji je bio strašan. I sjećam se dobro, pošto sam živjela u gradu, kad su te kolone prolazile, to je bila stvarno jedna velika tuga. Poslanik u Narodnoj skupštini Republike Srpske Dragoslav Kabić je rekao da most sa kojeg su bačene ruže i cvijeće u rijeku Sanu mnogima znači put slobode i put spasa. Mnogi od njih su također našli ovdje svoje utočište, odnosno svoj nastavak života u gradu Prijedoru. Grad Prijedor je grad tolerancije, mira i suživota i ovim putem želimo da pošaljemo poruku da se ovo više nikada i nikome ne desi. Ja bih danas želio da se osvrnem na optužnicu koja je podignuta protiv Atifa Dudakovića, komandanta 5. korpusa, koja ga tereti za ubistvo 300 Srba. Tada pronađena je tada jedna grobnica 72 u Kruharima, u Šušnjaru, gdje je iskopana, znači 300 žrtava je bilo. Zatim srušeno je 40 crkava, 40 sela je porušeno, 38 vjerskih objekata i sva groblja su bila devastirana. To je zvanična optužnica tužilaštva BiH protiv komandanta 5. korpusa Atifa Dudakovića i njegovih 5. Prijedor koji je upravo oktobarski dana herojski odbranjen od agresije pripadnika takozvane armije Bosne i Hercegovine, postao je utočište većine sanskih Srba i dok se protjerani Sanjani sa tugom sjećaju egzodusa sa vjekovnih ognjišta, u Sanskom mostu se obilježavaju 27 godina života u slobodi. Postavlja se pitanje od koga je Sanski most oslobođen.